Meniskus i hrskavica. Ozljede hrskavice u koljenu relativno su česte kod nogometaša. Ovaj modul će se usredotočiti na procjenu i liječenje pacijenata s ozljedama zglobne hrskavice i meniskusa u koljenu. Ozljede meniskusa čine 8% svih ozljeda u profesionalnom nogometu, pri čemu je medijalni meniskus pogođen u više od 70% slučajeva. Također postoje i defekti zglobne hrskavice, koji također uzrokuju bol i onesposobljenost kod nogometaša. Zdrava hrskavica je ključna za funkciju koljena, a njene ozljede mogu dovesti do smanjenja natjecateljske sposobnosti i razvoja osteoartritisa. Fokalni hondralni defekti viđeni su kod do 63% pacijenata s arteoskopijom koljena i sve su česti u sportaša, osobito kod žena, starih osoba i onih s prethodnim ozljedama koljena. Ozljede zglobne hrskavice obično nastaju zbog akutne traume ili ponavljajuće mikrofrakture, dok su izolirane ozljede rijetke. Često se javljaju uz ozljede ligamenata, koljena ili iščašenja patele. Simptomi mogu biti nejasni, pa sportaš može osjećati da koljeno mu nije u redu. Stoga treba ih uzeti u obzir kod sportaša sa ozljedama koljena ili bolovima i oticanjima povezanim s aktivnošću. Oštećenja zglobne hrskavice obično nastaju zbog smičnih ozljeda i vrlo visokih kompresivnih opterećenja na koljenu. Sportaši često opisuju ozljedu kao posljedicu uvrtanja koljena, a rizici za pojavu hondralne ozljede u nogometu uključuju nagle startove, prekršaje i doskoke na tvrdu podlogu. Većina puknuća meniskusa kod mladih sportaša uzrokovana je traumom, bilo da su kontaktne ili nekontaktne ozljede. Tipična anamneza uključuje uvrtanje koljena dok su stopala čvrsto na tlu. Bol je glavni simptom puknuća meniskusa. Bol može biti povremena i obično se javlja pri opterećenju, čučanju te uvrtanju ili naglim pokretima. Najčešće je lokalizirana na medijalnu i lateralnu stranu zgloba, iako se kod puknuća koljena, meniskusa, može javiti bol i u stražnjem dijelu koljena. Ozljede zglobne hrskavice, patelofemoralnog zgloba, mogu uzrokovati slabo lokaliziranu bol u prednjem dijelu koljena. Mehanički simptomi poput zaključavanja i zapinjanja koljena mogu biti posljedica nestabilnog odlomka hijalne hrskavice, nestabilnog puknuća meniskusa ili odvojenog slobodnog tijela u zglobu. Važno je navesti da ovi simptomi nisu uvijek prisutni i nisu specifični za puknuće meniskusa. Kod pomaknutog bucket handle puknuća meniskusa, koljeno može ostati zaključano, pa pacijent nije u stanju niti pomaknuti ni ispružiti koljeno, a slobodno tijelo u koljenu može uzrokovati osjećaj nestabilnosti. Prva nestabilnost se odnosi na iznenadno popuštanje koljena bez upozorenja, što ukazuje na nestabilno puknuće meniskusa ili prisutnost slobodnog tijela u koljenu. A kada govorimo o pseudonestabilnosti, to je osjećaj gdje nestabilnost je povezana sa boli, te često je povezana sa patelofemoralnom boli. Kod starijih sportaša puknuća meniskusa mogu nastati zbog ponavljajućih manjih mikrofraktura u koljenu s postupnim razvojem simptoma. Zato je važno navesti da ispitivač mora pitati o prethodnim ozljedama koljena kod nogometaša i njihovim metodama liječenja. Znakovi ozljeda zglobne hrskavice nisu specifični. Važno je provjeriti izljeve u koljeno, što uvijek ukazuje na bolest zgloba. Nakon akutne ozljede može doći do velikog izljeva zbog hemartroze, osobito ako je oštećena subhondralna kost ili je prisutno puknuće LCL-a. Manji izljevi su česti kod izoliranih hondronalnih ozljeda, dok ograničen raspon pokreta u koljenu može biti znak velikog izljeva, a kod kroničnih ozljeda koljena može se pojaviti atrofija kvadricepsa. A zato je papilacija zgloba ključna, dok kreptacija ili pucketanje u zglobu može ukazivati na ozljedu meniskusa ili hrskavice, a pojava osjetljivosti duž zglobne linije često ukazuje na ozljede medijalnog meniskusa. Ispitivač treba pregledati sve strukture koljena, testirati glavne ligamente zbog abnormalnosti, labavosti i procijeniti varus ili valgus položaja tibiofemoralnog zgloba, praćenje patele i mišićnu slabost, jer su to rizik faktori od ozljede zglobne hrskavice.
Magnetna rezonanca je najbolji izbor za ispitivanje nakon traumatske ozljede koljena. Kod magnetne rezonance sekvence osjetljive na hrskavicu omogućuju nam preciznu dijagnozu većine ozljeda zglobnih hrskavica u koljenu. Također, magnetna rezonanca nam može otkriti ozljede ligamenata i modrice subhondralne kosti. Kako se tehnologija magnetne rezonance poboljšava, tako se i očekuje smanjenje broja neotkrivenih ozljeda hrskavice koljena. Dok CT s druge strane može pokazati ozljede hrskavice meniskusa, ali uključuje kontraste i zračenje koljena. CT se koristi kada magnetna rezonanca nije moguća zbog metalnih implantata u našem tijelu ili za procjenu zacjeljivanja meniskusa. Dok arteroskopija se ranije koristila za dijagnozu ozljeda hrskavica i meniskusa, ali s napretkom u slikovnoj dijagnostici sada se koristi uglavnom za liječenje tih ozljeda. Same ozljede zglobne hrskavice mogu se ocijeniti prema kvalifikacijskom sustavu Međunarodnog društva za popravak hrskavica. Ovo su primjeri. 0 označava zdravu hrskavicu i kako idemo od broja 1, 2, 3, 4, tako se pogoršava stanje istrošenosti ili ozljede hrskavice. Važno je napomenuti da nekirurško liječenje se primarno koristi kod sportaša sa malim lezijama, s minimalnim simptomima ili onima koji su pred kraj karijere i žele izbjeći operaciju. Ovo liječenje uključuje značajno smanjenje ili potpuno zaustavljanje nogometnog treninga i natjecanja, a protuupalni lijekovi i terapije mogu pomoći u ublažavanju boli i oticanja koljena. Kada govorimo o rehabilitaciji, pažljivo vođenje rehabilitacijskih programa ključno je za oporavak nakon operacije zglobne hrskavice ili meniskusa. Program mora biti prilagođen svakom sportašu posebno, uz suradnju liječnika, trenera i cijelog medicinskog tima. A cilj prve faze rehabilitacije je vraćanje pokreta u koljenu uz zaštitu zacijeljenog tkiva. A najčešće zahvaćene populacije prema dobnim skupinama su mladi sportaši, jer najčešće doživljavaju traumatske ozljede meniskusa i hrskavice zbog visokih fizičkih zahtjeva sportova poput nogometa. Odrasli sportaši. U ovoj dobnoj skupini ozljede mogu nastati zbog kombinacije akutne traume i dugotrajnog opterećenja koljena. I treća skupina su stariji sportaši. Oni su uglavnom pogođeni zbog ponavljajuće manje traume ili postupnog razvoja simptoma, a što je često povezano s degenerativnim promjenama u samom zglobu uslijed starenja. Prevencija. Program 11 potpuno sprječavanje ozljede zglobne hrskavice i meniskusa je teško, ali promicanje free igre i korištenje programa 11 može smanjiti rizik od ozljede koljena. Sam program 11 je razvijen od FIFA i uključuje vježbe koje pomažu u smanjenju rizika i trebali bi ih redovito koristiti svi nogometaši. Za više informacija o primjeni i ovim vježbama ostavljam vam link u opisu ovog videa. Hvala vam na vašoj pažnji i ostanite mi zdravi, dragi moji ljudi. Bog! Sviđa vam se ovaj video? Biće ih još. Pretplatite se tu, na naš kanal. Besplatno je. I naravno lajkajte. Hvala vam!